sa radarom brzinu lopte. On je, recimo, sa 16 godina, 120 na sat i desno nogom pucao. 120 km na sat sa 16 godina. I sa 16 godina on je ispod 3 sekunde išao. 2.96, recimo, na 20 metara sa papučicom. Na stražnoj nozi, jel? I tako da, jasno, tu postoji neke vođenje, neke lopte sa elektronskim mjerenjem, neke rezultate koji jako motiviraju. Sjećam se jednog treninga koji je trajao 4 sata manje 15 minuta. On nije ti odustat, ta se vježba zove cik-cak oko nekih cijevi, i tu je rekord, on je imao rekord 4.67. Ta aktivnost. Znači, mi smo napravili cijeli trening i ostala ta vježba. On naprosto nije htio odustati dok nije srušio rekord. I to se odužilo nevjerojatno. I ja sam pokušao njega, govorim, Nikola, ok, a nisam mogao lažirati rezultat. Nisam htio. To je bilo i nikako nije htio odustati dok nije 4.66 napravio. I ona smo odnošila u Žrnovicu, u rijeku i odmah noge hlađenje i to. I imao je ono malo i upale,